Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. I nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska treba da bude. Proces formiranja vojne policije u Hrvatskoj vojsci tekao je kontinuirano i uporedo sa razvojem postrojbi Hrvatske vojske. U 9. mjesecu 1991. godine, kad je formiran glavni stožer, formiran je jedan zaštitni bataljon koji je zapovijedao Ivan Grbavac i slobodno možemo reći da je to početak formiranja vojno-policijskih snaga. Kasnije, tijekom izvođenja strateške operacije, blokade vojarni i ovlađivanje skladištima opreme i naoružanja JNA, mi smo pristupili i masovnoj mobilizaciji postrojbi Hrvatske vojske. Kako se je vojska razvijala, došli smo do spoznaje da shodno zadaćama koje je počela izvršavati moramo formirati i postrojbe vojne policije. Stoga je donijeta odluka da se na nivou glavnog stožera formira jedna bojna vojne policije, a u operativnim zonama, kasnije zbornim područjima, također po bojna vojne policije. Na niže razine nismo tada išli jer smo smatrali da je to dovoljno za izvršavanje temeljnih policijskih zadaća. Smatrali smo da policija ne bi trebala odstupati od klasičnih zadataka koje ona izvršava u svim vojskama svijeta. A to je prvo da služi zapovjedniku za očuvanje stege discipline, da može poduzimati i provoditi svoje zapovjedi i kao takve oslanja se na jedan element koji u slučaju potrebe može i prisilom odraditi određene zadaće. Drugi dio vojne policije namijenjen je za reguliranje i kontrolu vojnog saobraćaja, praćenje vojnih kolona i osiguranje tog transporta tijekom prilaženja bojišnici i na samoj bojišnici. I treći dio policije namijenjen je za izvršavanje zadaća sprečavanja kriminalnih djelatnosti u okviru vojnih postrojbi. U takvoj zamisli formirali smo u svim operativnim zonama bataljone vojne policije, a među prvima u Zagrebačkoj operativnoj zoni formirana je 67. bojna vojne policije. Preuzevši zadaću načelnika uprave vojne policije po zapovjedi predsjednika Republike, dr. Franje Tuđmana, naišao sam na situaciju, ja uvijek to kažem, vojne policije je bilo i nije bilo. Odnosno, upotrijebit ću rečenicu pokojnog ministra Šuška, na kojeg me je uputio predsjednik Tuđman, koji bi mi dao informacije o tome šta postoji od vojne policije, koje zadaće izvršavaju. Jasno da taj razgovor sa ministrom Šuškom još tada u prostorijama Sabora je bilo nekoliko prostorija gdje je bilo smješteno Ministarstvo obrane i negdje na večer sam došao kod ministra Šuška, prethodno se pripremivši za taj sastanak sa jednim setom pitanja
o ustroju, o brojkama vojne policije, o zadaćama, o zakonskoj i podzakonskoj regulativi i tako dalje. Zatekao sam ga u prostoriji zadimljenoj, to je bilo već negdje iza ponoći, i kad sam mu počeo postavljati ta pitanja, pogledao me i odgovorio u jednoj rečenici: nemaš ništa, počni iz početka. Moram reći da tada sam bio sam. Nisam imao ni tajnicu, niti pomoćnika, niti nikoga što se tiče uprave vojne policije. I pitao sam Perkovića da li ima neki časnik iz bivše vojske koji je došao i stavio se na raspolaganje u Republici Hrvatskoj. Rekao je: pa ima jedan kapetan, on je bio zapovjednik bataljona vojne policije, zove se Marijan Biškić, kaže moja tajnica Silvija ima broj telefona i njega, ja sam otišao kod tajnice, rekao nek mi ga nazove i drugi čovjek koji je došao u upravu je bio Marijan Biškić. Prije samog ustroja vojne policije na području Zagreba, zatim Sisačkom i Pokupskom kraju sudjelovalo je 10 postrojbi vojne policije i 2 samostalne satnije vojne policije. Jednu od tih satnija je činila moja satnija, samostalna satnija sektora Jug, gdje je sjedište bilo u Velikoj Gorici na stadionu Radnik. Krajem 1991. godine mobilizirali smo 150 pričuvnih kolega, gdje smo ih uspjeli nekako privremeno, zatim kasnije u potpunosti naoružati, opremiti u potpunosti sa vojno-policijskim svim neophodnim potrebama koje su trebali za izvršavanje zadaća na Sisačkom i Pokupskom dijelu, gdje su uglavnom stacionirane bile naše brigade koje su držale obranu grada Zagreba. Tada smo krenuli u snimanje stanja na terenu. Znači, direktno, otišao sam i kod generala Tusa, tad načelnika glavnog stožera, manje više isti odgovor mi je dao, čisto formalno, da pri pričuvnim brigadama su formirani vodovi, da neke postrojbe vojne policije su organizirali krizni stožeri u raznim gradovima, da pri operativnim zonama postoje satnije vojne policije, da u prvim A brigadama, prva, druga, treća i A brigada su satnije vojne policije. Uglavnom, ali da li postoji šta od zakonske, podzakonske regulative, brojčanim nekim veličinama i tako dalje, taj podatak nisam dobio. Zato smo Marijan Biškić i ja odlučili idemo na teren i vidjeti što ima od vojne policije, direktno sagledavši to stanje, realiteta na terenu. Negdje u prosincu smo otišli u Osijek. Došavši u Osijek smo zatekli situaciju da grad je bio stalno tučen, bombardiran, zamračen. Preko Donjeg Miholjca smo došli u Osijek i jednostavno došao sam u grad, a da nisam naišao ni jedan kontrolni punkt, niti civilne, niti vojne policije. Nekako sam pronašao zapovjedništvo operativne zone Osijek, tada general Gorinšek je bio zapovjednik operativne zone Osijek i tu sam naišao na prvog vojnog policajca. U razgovoru sa generalom Gorinšekom, a ta noć je bila noć kad su poginuli naši dečki u mjestu Otok, koji su srušeni sa zrakoplovom An-2 raketnim sustavom, i po tome pamtim tu noć. I jednostavno odmah smo se vratili u Zagreb i odluka je morala biti što žurnije u Osijeku uputiti vojnu policiju ojačanim snagama da bi se dole konsolidiralo stanje u gradu, u prilazima gradu,
kontrola putnog prometa i sve ostale neke zadaće koje i podrazumijevaju se u zoni borbenog djelovanja, odnosno grada koji je u neprijateljskom okruženju. Tamo negdje u 11. mjesecu, točnije 11.11., prva satnija, baš prva satnija vojne policije, detaširana je na prostor Osijeka, točnije u Cred Bizovečki, u osnovnu školu. To je brojilo negdje oko 110 vojnih policajaca na čelu sa zapovjednikom, tada rezervnim kapetanom Ivicom Janjišem. Praktično smo znači osiguravali ulaz i izlaz na područje grada Osijeka, koji je tada bio u situaciji, usudim se reći, dosta rovitoj i lošoj. Tu se radilo o kontroli ulaska i izlaska sa područja Osijeka, kontrolu prometa, saobraćaja, vojnih vozila, transporata i tako dalje. Ta prva satnija proboravila je na tom području mjesec dana, a kasnije išla smjena, pa se svaki mjesec dana mijenjala satnija, znači detaširanje je bilo svakih 30 dana, prva, druga, treća i tako redom. Prije tog odlaska u Osijek sam posjetio na Borongaju sjedište tada 67. bataljuna vojne policije, koji je taman bio mobilizacijski dignut. U razgovoru sa postavljenim zapovjednikom 67. bataljona, gospodinom Zlatkom Ribarićem, kasnije bojnikom, kad su počeli se dodjeljivati činovi u veljači 1992. Rekao mi je da taman su u fazi ustrojavanja, da ne izvršavaju još neke konkretne zadaće, kao bataljun, opremanja, smotriranja i tako dalje. 11.10. sam došao u operativnu zonu Zagreb u Ilici 25 i počeo sa pripremom za ustrojavanje 67. vojne policije. Prvih tjedan dana sa personalcima ili kadrovicima u ono vrijeme dogovorio način pozivanja i mobiliziranja ljudi u 67. vojnu. Tjedan dana sam obilazio urede za obranu, tada 12 općina u gradu Zagrebu, u kojima sam po kartonima birao pripadnike budućeg bataljona vojne policije, prvenstveno vojnog policijskog vesa i ostalih vesova koji su po ustroju, kakav je tada bio 67. vojne, mobilizirao iz 12 ureda za obranu grada Zagreba ili 12 općina, isključivo zagrebački dečki, budući vojni policajci. Interesantno je spomenuti, mi smo u svibnju 1992. godine na sportskim terenima Svetice ćemo organizirati prisegu 66. i 67. bojne. 66. bojna je već imala dizajniran svoj amblem postrojbe, ali mislim da je to i u ovoj knjigi Vojna policija u Domovinskom ratu napomenuto, da je amblem vojne policije, odnosno 67. bojne, dizajniran upravo za tu prigodu davanja prisege na sportskim terenima Svetice u svibnju 1992. godine. To je, moram reći, jedna od prisega koja mi je najupečatljivija bila, ne samo zbog brojnosti pripadnika vojnih policajaca koji su bili ešalonizirani na sportskim terenima stadiona Svetice, već što je prisegi prisustvovao i imao riječ prema vojnim policajcima predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik dr. Franjo Tuđman. 67. odano je spremna, 67.
pozivanje, mobilizacija vojnih policajaca krenula je u vojarni na Borongaju. Nakon Borongaja postrojba je bila izmještena u vojarnu kraj Tomislav u Črnomercu i moram reći vrlo brzo se ustrojila na način koji je bio, s obzirom da se radi o mobiliziranom sastavu, apsolutno na jednoj visokoj razini izglednosti, urednosti i svega onoga što smo i kolega, moj zamjenik Marijan Biškić i ja imali kao viziju kako vojna policija treba djelovati, izgledati, ponašati se i tko može biti u vojnoj policiji. Prostor tada u vojarni Borongaj nije bio dovoljan da sve te ljude zbrineš, da ih imaš na okupu, pa je praksa bila da smo svaki dan gotovo 2/3 pripadnika 67. bojne puštali doma, koji su se sutradan vraćali i javljali na postrojavanje. Negdje početkom 11. mjeseca prešli smo iz vojarne Borongaj u nekada srednjoškolski centar vojni na Črnomercu, između Pigovare i Domobranske ulice, i tamo stvorili uvjete za daljnji život i rad 67. bojne. 67. bojna, moram reći da ulazi u red postrojbi vojne policije koja je možda zbog svoje disperziranosti i terena i zone svoje odgovornosti, što se vojnim rječnikom kaže, ulazi u red postrojbi vojne policije koja je izvršila jedne od najdelikatnijih zadaća. Kao prvo, ako uzmemo samo činjenicu da je sjedište postrojbe bio Zagreb, glavni grad Republike Hrvatske, metropola, u kojem se apsolutno ništa nije smjelo desiti što bi ugrožavalo sigurnost Republike Hrvatske i gdje je prvo trebalo zavesti jedan red među uniformiranim pripadnicima Hrvatske vojske, spriječiti ekscese i izgredi koje su se dešavali od strane tih uniformiranih pripadnika, da su imali jednu od najdelikatnijih zadaća. Naime, tu su bili stalno pod reflektorima međunarodne javnosti. U Zagrebu su već bile tada i međunarodni promatrači kao i drugdje na terenu, ali tu nije bilo sjedište. Tu su već bili neki predstavnici zemalja koji su djelovali još u konzulatima stranih država. Tako da jednostavno prva zadaća je bila, koju je dobila 67. pored ovih zadaća upućivanja u Osijek, da u Zagrebu se uvede povoljno stanje javnog reda i mira zajedno sa civilnom policijom i da jednostavno Zagreb mora biti ogledalo onoga što će biti kasnije i na čitavom prostoru Republike Hrvatske. Došlo je do smjene spletom određenih okolnosti, negdje, ako se ne varam, u 92. u travnju mjesecu je došlo do smjene zapovjednika, bojnika Ribarića je zamijenio, ako se ne varam, tada imao čin satnika, Damir Kozić. Po vokaciji i po obrazovanju sam profesionalni vojnik, ali doista do Domovinskog rata definitivno nisam mislio da ću završiti u vojnoj policiji, da ću biti vojni policajac ili da ću zapovijedati bilo kojom postrojbom vojne policije. Za 67. bojnu vojne policije prvi put sam čuo od časnika koji su bili na obuci. Naime, 1.11.1991. godine u Varaždinu formiran je tečaj pješaštva, na koji su dolazili časnici razine zapovjednika vodova, zapovjednika satnija i zapovjednika bojni. Ja sam jedan od osnivača tih tečaja i predavač na tečaju pješaštva. Časnici vojne policije tada koje sam upoznali su me i sa vojnom policijom i sa zadaćama vojne policije, kako i na koji način realiziraju svoje zadaće, taktikom, metodikom postupanja. Svoja pozitivna iskustva ja sam prenosio njima.
oni su moja pozitivna iskustva prenosili dalje u svoje postrojbe, a vrlo vjerojatno i upravu vojne policije. Naime, već tada sam htio i tražio sam da budem premješten u nekakvu operativnu postrojbu. 1.4.1992. godine dobio sam poziv iz uprave vojne policije od strane načelnika uprave vojne policije da se javim, da imaju operativnu dužnost za mene. Profesionalni vojnik, visoko izgrađenih moralnih i profesionalnih razina svoje kvalitete, vojničke izgrađenosti, i Bojna je još više dobila taj svoj jedan puni identitet. Ja sam objeručke prihvatio tu dužnost, rekao sam već da sam tražio premještaj u operativni postroj. Kako sam profesionalni vojnik, očekivao sam sad elaborati, zadaće koje su u tijeku, zadaće koje se planiraju, popis ljudstva, materijalno-tehničkih sredstava, onako kako ide prije ovoga nekakve postrojbe. No, međutim, načelnik uprave je samo klimnuo glavom i rekao, ispred ovdje u hodniku čeka vas vozač koji će vas odvesti u vašu postrojbu. Ja sam vojnički pozdravio, izašao sam van, na hodniku sam sreo čovjeka, mlađeg vojnog policajca, mislim da ima možda 20-21 godinu. Rekao sam, ja sam vaš novi zapovjednik, on je rekao, znam, pođite sa mnom, ja ću vas odvesti u Bojnu. Odlukom uprave, odnosno načelnika uprave vojne policije, generala Mate Laušića, ja sam dobio zapovjed i moj pomoćnik gospodin Mladen Jugović da u vodovima, odnosno u brigadama, osnujemo u svakoj brigadi koja je bila na području grada Zagreba, osnujemo po vod vojne policije. Svaki taj vod je imao 15 do 20 vojnika. To su uglavnom bili najbolji vojnici koji su se nalazili unutar same brigade i mi smo ih na neki način obučili, dali im upute kako i na koji način da obavljaju vojno-policijske zadaće unutar same brigade, a svakodnevno da izvješćuju nas, odnosno upravu vojne policije, o svim događajima koji su se događali na teritoriju gdje su oni bili stacionirani, odnosno gdje je njihova zona odgovornosti bila. Tako je osnovan vod vojne policije u 100. brigadi, 101., 102., 103., 120., 149., 151., 153. koja je bila stalno u Velikoj Gorici, 161., 162. i najzadnje u 165. brigadi koja je bila u Sunji. Dakle, sada kad pogledamo u tih 10 brigada, to je zona od Siska do Karlovca i unutar tog jednog regiona je bila negdje oko 7.500 vojnika gdje smo mi kao vojna policija imali zadaću da održavamo red, mir i normalno funkcioniranje svih zadaća koje su dolazile dnevno iz uprave. Pa ništa, stvari o kojima pričamo su stvari iza nas već 25 godina, to je jedno lijepo zaneseno doba moje mladosti, imao sam tad 27 godina. Da nije bila glava u torbi, ja bi ponovno išao i ponavljao bi ga opet i opet. Naivnošću kod pristupanja vojne policije, ja sam držao da, budući sam liječnik u postrojbi, za to formacijsko mjesto sam se javio, da ću biti liječnik u našoj matičnoj vojarni, kraj Tomislava na Črnomercu, na moje neugodno iznenađenje. Postrojba je bila postrojba s planiranim borbenim djelatnostima i za dosta terenskih poslova i sudjelovanja u obrani zemlje, a tako sam se i našao situacijama koje izvorno nisam planirao. Sama 67. bojna vojne policije, moram reći da je izuzetno velika postrojba i u to vrijeme bila je jedna od najvećih postrojbi vojne policije. Ja sam vrlo ponosan na 67. bojnu jer je ona, pored ovih svojih policijskih, striktno policijskih zadaća,
izvršavala i čiste borbene zadaće, tako da je često upotrebljavana i kao borbena postrojba koja je maksimalno odrađivala sve zadaće koje su joj bile povjerene i stavljene u nadležnost. Veliki broj ljudi, veliki broj vojnih policajaca je bio iz grada Zagreba i Zagrebačke županije, ali puno je bilo vojnih policajaca od Slavonije pa do Dalmacije, čak i do Dubrovnika. Znači, 67. bojne vojne policije bila je u biti Hrvatska u malom. Ono što ima vojska SAD-a, 82. zračno desantnu, koja ima svoj znak AA, All America, mi možemo reći da je 67. bojna vojne policije bila cijela Hrvatska. Iznenadila me činjenica i to je možda ono što se provlači kroz sva iskustva branitelja, ta jedna vrsta solidarnosti koja je bila na djelu, koja je bila neiskusiva u životu prije i u životu poslije. Ti zaista imaš neposredno emotivno iskustvo da osoba koju si prvi put vidio prije sat vremena, koja nije iz tvoje postrojbe, a dijeli, čuvaju joj Bog, koja je iz Šibenika, Osijeka, Zadra, svejedno, da su ti ljudi spremni dati život za tebe, ovog časa i ti za njih. Rekao sam da je na početku bojna bila izuzetno velika. U trenutku kada sam ja preuzeo, ona imala što u središtu, odnosno sjedištu bojne, što u podređenim postrojbama, više od 1000 vojnih policajaca. Ono što je mene ugodno iznenadilo, da već tad, riječ je o 1992. godini, o polovici 1992. godine i mom iskustvu bojne 67. vojne policije, da je bilo vrlo dobro profesionalno ustrojena bojna, imao sam osjećaj jedne strukture sistema čijeg sam ja dio i to mi je davalo jednu sigurnost, posebno pri borbenim djelovanjima. U 3. mjesecu 1992. godine jedna od većih zadaća koji je 67. bojna vojne policije odradila bilo je prebacivanje 145. brigade iz Dubrave na područje Donjih Brela u 2 ešalona. Kada su gospoda Mate Laušić i Marijan Biškić došli meni u posjetu, odnosno da vide kako i na koji način smo organizirani kao postrojba samostalne satnije vojne policije, bili su oduševljeni načinom kako smo mi to određivali, te sve zadaće i na prvoj liniji kako smo svakodnevno provodili te zadaće. To me je iznenadilo pri samoj akciji Maslenica. Znate, nisam ja primjerice superheroj, u mene srce plašljive srne, tako da nije bilo konteksta ozbiljnih dečki koji su bili oko mene. Moguće bi moj unutarnji strah bio zarazan. Ovako su svi bili na zavidnoj razini, iznenadilo me da u tako izvanrednim situacijama ratnog djelovanja, neposredne životne opasnosti, da ljudi, pa čak i ja, vrlo zrelo sam se ponašao, vladao, čak iznenađujuće odgovorno, i to je doprinijelo jednom mom sazrijevanju kao osobe, dobivanju neposredne zadnje glazure sebe kao ličnosti. Zona odgovornosti je bila iznimno velika, najveća u to vrijeme. Mogu reći samo da je u zonu odgovornosti 67. bojne vojne policije ulazio grad Zagreb. Grad Zagreb sa svojim specifičnostima glavnog grada. Sve što se događalo u Republici Hrvatskoj na određeni način reflektiralo se kroz grad Zagreb. Osiguranje štićenih objekata, predsjednički dvori, kompleks Ministarstva obrane i glavnog stožera i još 10-ak značajnih objekata koji su bili pod posebnim režimom osiguranja. Plus poslovi osiguranja javnog reda i mira i svih onih 11 ovlasti koje provodi vojna policija. Sve je to provodila 67. bojna vojne policije svojim snagama u gradu Zagrebu, ali isto tako u Zagrebačkoj županiji, u Sisačko-moslavačkoj županiji, isto tako Brodsko-posavskoj, jedan manji dio, naslanjala se na granice Požeške, isto tako možemo reći i Bjelovarsko-bilogorske, pa Varaždinske, pa sve gore do Mađarske i Slovenske granice i onda se vraćamo preko Jastrebarskog na Kupu i Savu. Izuzetno veliko područje, izuzetno velika zona odgovornosti.
U tom trenutku znamo, Hrvatska je bila međunarodno priznata, ali neprijatelj nije time stao. Na cijeloj bojišnici vršio je izniman pritisak. Znao je da više nikada ono što je radio do tada neće moći raditi. I htio je zauzeti najbolje moguće startne pozicije za ono što će doći kasnije. Situacija izuzetno teška. Ja sam rijetko iskusio u životu da će ljudi koja praktički ne znam svojim životom stati iza mene i ja iza njih. To se naknadno u mom životu nije ponavljalo i ta vrsta zavjeta koja je bila neizgovorena, mi nismo imali ni vremena i bilo bi to prepatetično govoriti koliko se mi značimo i koliko ćemo stajati jedan iza drugoga i da nećemo zaribati u odsutnim trenucima je ono što je meni bilo veličanstveno boravak u postrojbi vojne policije. Zaista me iznenadila visoka profesionalnost tih ljudi. 67. bojna također u svojoj zoni odgovornosti imala je gotovo 100 km aktivne bojišnice. Vojni policajci, pored vršenja vojno-policijskih zadaća, vršili su i borbene zadaće u sastavu postrojbi u kojoj su bili ili u sastavu postrojbi koje su pratili u tom trenutku. No isto tako moramo reći, pored ove iznimno velike zone odgovornosti, 67. bojna vojne policije također je djelovala i van zone odgovornosti. Djelovala je u zoni zbornog područja Osijek. Djelovala je također u zbornom području Bjelovar, izdvojenom zapovjedavnom mjestu Lipik i Pakrac. Također je djelovala pri operativnoj grupi Posavina. Isto također je djelovala u vojno-redarstvenoj operaciji u zaleđu Dubrovnika i Popovo polju i na kraju trenutku bojnog djelovanja je vojno-redarstvena operacija Maslenica. Moji prvi počeci u Oružanim snagama Republike Hrvatske počeli su na području grada Siska ili takozvanog tada OG Sisak i Banovina. Tako da u postrojbe vojne policije dolazim 1991. godine, vod vojne policije 120. brigade, a nakon toga u vod vojne policije 57. brigade. Obodvije brigade su bile, Sisačke brigade. 1993. godine odlazim u upravu vojne policije tada i na službi sam u upravi vojne policije do 1998. godine po zapovjedi tada načelnika uprave vojne policije, generala Mate Laušića i zamjenika brigadira Marijana Biškića, odlazim na mjesto i dužnost zamjenika zapovjednika u 67. bojnu vojne policije, zagrebačku postrojbu, i od 1998. do 2002. sam obnašao dužnost zamjenika zapovjednika najprije, a nakon toga, nakon predaje dužnosti pukovnika Nikice Oštrine, koji je bio zapovjednik, preuzeo sam dužnost 2001. na 2002. godinu i obnašao dužnost zapovjednika 67. bojne vojne policije. Što bi mogao još istaknuti posebno, u okviru 67. bojne vojne policije, svakako moje promišljanje da je to bila jedna od boljih postrojbi vojne policije, u velikom vremenu, tu su se nizali niz zapovjednika, ja u svakom slučaju mogu još jedanput istaknuti, u tom vremenu kada sam obnašao dužnost zamjenika zapovjednika, moj prvo nadređen je bio pukovnik Nikica Oštrina i možemo reći da ta postrojba je izvršavala sve svoje dobivene zadaće vrlo kvalitetno i posjedovala sve potrebne sposobnosti koje treba imati vojna policija. Još mogu reći samo jednu stvar. Izuzetno sam ponosan što sam zapovijedao takvom postrojbom. Izuzetno sam ponosan i imam izuzetno veliku čast što mogu reći da sam se borio i obnašao vojno-policijske zadaće sa takvim ljudima, sa tako velikim srcem, sa tako velikom voljom, pravim vojnicima, pravim vojnim policajcima. Hladno jutro, novi radni dan,
Nakon dugogodišnjeg rada u vojnoj policiji sa svojim kolegama iz postrojbe i ostalim kolegama iz drugih postrojba odlučili smo 2005. godine osnovati udrugu veterana, branitelja i veterana vojne policije. 2005. godine nas 25 na Trgu Francuske Republike se sastalo i donijelo odluku da ćemo pristupiti osnivanju udruge. Vrlo interesantno, tu prvu godinu nakon našeg osnivanja odmah nam je u 12. mjesecu umro kolega Ivica Švigir, te smo onda shvatili koji je problem u braniteljima i da je jedna takva udruga potrebna i da ona ima svoju svrhu za rad. Evo sada je prošlo 11 godina kako je udruga stasala i radi. Ima za sada 3600 i nešto članova. Pokrivamo cijelu Republiku Hrvatsku i kroz ove godine zaista mogu reći mukotrpnog rada mi smo napravili zavidne rezultate. Prvenstveno smo radili na tome da radimo humanitarno, znači da jedan drugome pomažemo, što smo krenuli sa humanitarnim radom sa djecom posebnih potreba, odnosno djeca oboljela od malignih bolesti branitelja i to s područja Okučana. Udruga se brine i o svojim povijesnim danima koji su bili, a to je i od proslave Maslenice, poginulog prvog vojnog policajca Alfreda Hila, do zadnjeg policajca koji je poginuo. Sve te obljetnice svake godine obilježavamo redovito. Pošto sam ja 1992. godine bio zapovjednik zbornog područja Zagreb, tu bojnu smatram i svojom bojnom,